Rođen u farmerskoj obitelji, Renzo Rosso nije želio isti život kao njegovi roditelji. Nakon što je završio školu za tekstil i ekonomski fakultet, zaposlio se u kompaniji čiji glavni proizvod je bio džins. Njegov dizajn ubrzo je postao među najtraženijima, pa mu je vlasnik ponudio udio u kompaniji, a uskoro u suradnji s njim pokrenuo i vlastiti modni brend. S vremenom se upustio i u drugi srodne poslovne pothvate, što ga je uvrstilo među najuspješnije talijanske biznismene. Dobra poslovna strategija karakteristična je i za jedan zagrebački obrt za proizvodnju tekstila. Obrt Naftalina respektabilni je proizvođač tekstilnih proizvoda, na čelu kojeg se nalaze žene. Početak su bili neki modni dućani, ali kasnije smo vidjeli da nam je bolje možda krenuti sa jakim korporacijama i ponuditi im uslugu i naš dizajn. Jedna od tajnih uspješnosti ovog obrta je stalna potreba za novitetima i proširivanjem poslovanja. Evo, uz mlade snage iz mojeg kćer, mi ćemo otvoriti dućan u Masarikovoj 24, te se u sve dosadašnje aktivnosti približiti i građanstvu i našim krajnjim korisnicima na jedan novi način. Princip rada ovdje je pomalo različit od većine privatnih tvrtki. Temelji se na potpunom usavršavanju individualnih vještina, a multitasking nije poželjan. Uz izazove rastete, nadograđujete, razvijate se i jedino tako možete napraviti. I napredovati i biti drugačiji od drugih. Ekskluzivno u sklopu projekta Obrtnik i partner, stručnjaci u Croatia osiguranju pripremili su paket osiguranja koji je po obuhvatu osigurateljnih pokrića, načinu osiguranja i jednostavnosti obračuna premije superioran u odnosu na individualne police. Cijena osiguranja znatno je povoljnija u odnosu na individualne police, te omogućava uštedu do čak 40% uz korištenje poklon police putnog osiguranja i besplatnog sistematskog pregleda. Odlaskom na godišnji odmor često zaboravljamo kako se upravo u našoj odsutnosti mogu dogoditi i događaju se nepredviđeni nesretni slučajevi, kao što su na primjer požar, puknuće cijevi, štete od olujnog nevremena, vrlo često i provalne krađe upravo u ljetnim mjesecima. HOK obrtnički paket osiguranja pravi je način da se obrtnik zaštiti od potencijalno velikih šteta, da poveća stupanj vlastite sigurnosti uz iznimno prihvatljive iznose premija u odnosu na bezbrižnost koju osiguranje nudi. I u vrijeme ljetnog predaha, prodajni predstavnici Croatia osiguranja stoje vam na raspolaganju. Pozivamo vas da poslušate besplatna savjetovanja i informirate se o mogućnostima kako bi unaprijedili i osigurali svoje poslovanje. Svi vaši prijedlozi i komentari dobrodošli su na našoj Facebook stranici, a mi se vidimo sutra s novim pričama. Lijep pozdrav!